Draga braćo i sestre, zahvalan sam Bogu da se mogu naći ponovo sa vama danas i neka Božji duh bude danas s nama u istraživanju ovih tema. Želim s vama danas podijeliti jedno razmišljanje o tajnim poduhvatima koje nazivamo zavjere. Što je zavjera? Riječnik kaže: zavjera je tajni dogovor o zajedničkoj akciji protiv koga ili čega. U zadnje vrijeme puno se spominju teorije zavjera. Što je teorija zavjera? Wikipedia. Teorija zavjere pokušaj je objašnjavanja krajnjeg razloga nekog događaja kao tajan i obično zavaravajući plan tajnih udruženja moćnih osoba, često opisanih kao moćna elita, te negiranje da je događaj rezultat izravne aktivnosti ili pak prirodni događaj. Danas ćemo se baviti stvarnim zavjerama, opasnim urotama. Vidjet ćemo koji je glavni motiv za stvaranje zavjera. Na kraju ćemo saznati tko je najveći zavjerenik ili urotnik i koje su njegove zadnje ili neke od zadnjih zavjera. Krenut ćemo sa zavjerama u Bibliji. Jedna od najpoznatijih zavjera je zavjera Josipove braće koju su skovali s namjerom da ga ubiju. Što je to smetalo Josipovoj braći kod Josipa? Koji je bio glavni motiv za zavjeru koju su skovali protiv njega? Čitam u knjizi Patrijarsi i proroci. Braća su ga vidjela kako prilazi, ali pomisao na njegovo dugo putovanje da bi ih našao, pomisao na iscrpljenost i glad, njegovo pravo na njihovo gostoprimstvo i bratsku ljubav nije omekšalo gorčinu njihove mržnje. Pogled na haljinu, znak očeve ljubavi, ispunio ih je bezumljem. Njih je kontrolirala zavist i osveta koju su dugo potajno gajili. Hajde da ga sad ubijemo i bacimo u kakvu jamu, rekli su. Možemo kazati da ga je proždrala divlja zvijer. Vidjet ćemo što će biti od njegovih snova. Josipova braća su bila zavidna i ljubomorna na Josipa zbog njegovog dobre duše i pristojnog ponašanja. Skovali su strašnu zavjeru protiv Josipa, protiv svog rođenog brata. I ono što se desilo, znamo da je Bog i ovu strašnu zavjeru na kraju okrenuo u Josipovu korist. Imamo još jednu sličnu zavjeru koja se desila protiv Danijela u Babilonu. Protiv Danijela u Babilonu je organizirana poznata, vrlo poznata zavjera. I da se pitamo u početku, kakav je status Danijel imao na Babilonskom dvoru? Evo čitam u knjizi Proroci i kraljevi. Čim je sjeo na prijestolje, Darije Medijac počeo je reorganizirati državnu upravu. On je postavio 120 satrapa, njima na čelo stavi 3 pročelnika, Danijel biješe jedan od njih, kojima će satrapi polagati račun da se ne bi dosađivalo kralju. Danijel se toliko isticaše svojim izvanrednim duhom iznad pročelnika i satrapa, te kralj mišljaše da ga postavi nad svim kraljevstvom. Ovo zvuči kao dobra najava sretnog završetka. Pred Danijelom se smiješila lijepa budućnost. Ali, čitam u istoj knjizi, počasti ukazivane Danijelu pobudile su zavist vodećih ljudi u kraljevstvu i oni su počeli tražiti priliku da ulaže prigovor protiv njega. Međutim, nisu je nalazili. Počasti koje su opravdano ukazivane Danijelu, što su izazvale? Zavist kod njegovih suradnika, kod njegovih kolega. Čitam dalje u knjizi Proroci i kraljevi. Danijelovo besprijekorno ponašanje još je više
podjarilo zavist njegovih protivnika. Morali su priznati, nećemo naći nikakva povoda protiv Daniela, osim da nađemo nešto protiv njega u zakonu njegova Boga. Jesu li Danielovi zavidni protivnici odustali kad su shvatili da Daniel stvarno nema nikakve greške, nema nikakve mane koju bi mi oni mogli staviti kao prigovor? Čitam dalje u knjizi Proroci i kraljevi. I tako su starješine i upravitelji, posavjetovavši se međusobno, načinili plan da upropaste proroka. Evo, to je plan, to je zavjera. Tajni plan da se nekoga upropasti. Čitam dalje. Odlučili su predložiti kralju da potpiše naredbu koju su pripremili i kojom se zabranjivalo svim ljudima u kraljevstvu da se mole bilo kome Bogu ili čovjeku, osim kralju Dariju 30 dana. Bilo je predviđeno da se prekršitelji ove naredbe bace u jamu s lavovima. Evo, zavjera se počela ostvarivati kad je kralj Darije prihvatio ovaj lukavo smišljen plan u zavjeru i on nije slutio protiv koga je upereno ovo. Njemu je laskalo da se eto cijelo kraljevstvo sad jedno mjesec dana moli samo njemu. Čitam dalje u Proroci kraljevi knjizi. Danielovi neprijatelji otišli su od Darija radujući se zamki koji su tako sigurno postavili gospodnjem sluzi. Sotona je igrao vrlo važnu ulogu u ovoj zavjeri. Upravo su sotonske sile pokrenule upravitelje i starješine na zavist i ljubomoru. One su nadahnule i plan za Danielovo uništenje, a upravitelji su, pristajući da postanu oruđa zla, bili samo izvršitelji. I ovdje kao kod Josipa imamo slučaj da je tajna zavjera bila skovana, potaknuta zavišću i ljubomorom protiv čovjeka koji je čestit, koji je ispravan, pravedan, čovjeka koji je eto stradao zbog svoje dobrote. I ovdje vidimo da je glavni uzrok, glavni motiv za zavjeru bila zavist i ljubomora. Dolazimo do pitanja kojeg smo postavili na početku. Tko je najveći zavjerenik? Tko je on i odakle dolazi? Biblija jasno kaže otkud on dolazi i kakav je tamo položaj imao. Čitamo u knjizi proroka Izaije. Kako pade s nebesa svjetlonoše sine Zorin, kako li si oboren na zemlju? Ovdje vidimo da je prvi zavjerenik bio svjetlonoša i da je pao s neba, znači da se nalazio na nebu. Čitam u knjizi Patrijarsi proroci o tome. Napuštajući svoje mjesto u neposrednoj blizini oca, Lucifer je otišao širiti duh nezadovoljstva među anđelima. On je djelovao u tajnosti. I za neko vrijeme skrivao svoju stvarnu namjeru obavijenu poštovanjem prema Bogu. Počeo je unositi sumnju u pogledu na zakon kojim se upravljalo nebeskim anđelima, govoreći da premda su zakoni nužni za stanovnike svjetova, anđeli, budući da su uzvišeniji, ne trebaju takva ograničenja, jer je njihova vlastita mudrost dovoljna kao vodič. Tako su vješte bile prijevare koje su se uz pomoć Luciferova lukavstva brzo širile nebeskim dvorovima. Kako je taj najveći prvi zavjerenik počeo svoju zavjeru? Tajno, šireći lažne informacije. Imao je svoju propagandu, propagirajući neistine. Čitam dalje. Dok je tajno širio neslogu i pobunu, on je s krajnjim umijećem stvarao privid da je njegova jedina namjera promicanje odanosti i očuvanje sklada i mira. Evo, to se nije odmah vidjelo što on želi. A kakav je bio njegov cilj?
kakav je bio cilj ovog prvog uratnika, ovog velikog zavjerenika? Što je on u stvari htio? Je li on htio usavršiti uređenje koje je vladalo na nebu? Čitamo šta kaže Biblija. Knjiga proroka Izaije, evo šta kaže. Jer ti si u srcu svom rekao, uzaći ću na nebesa, povrh zvijezda Božijih, prijestolje ću svoje dići i zasješću na goru sastanka na krajnjem sjeveru. Uzaći ću u visine oblačne, bit ću poput svevišnjega. Što je Lucifer u stvari želio? To nije javno kazao. On je nešto htio sebi prigrabiti što njemu nije pripadalo. I on, kako kaže ovdje prorok, jer ti si u srcu svome rekao. To nije kazao anđelima što je njegova namjera. Čitam dalje. Patrijarsi i proroci knjiga. On je odlučio preuzeti zapovjedništvo nad svima onima koji će postati njegovi sljedbenici. A onima koji se pridruže njegovim redovima, on je obećao novu i bolju vladavinu u kojoj će svi uživati slobodu. On se nadao da će za sebe privoljeti sve anđele, postati jednak s Bogom i iznuditi poslušnost svih nebeskih bića. Vidite, braćo i sestre, taj najveći prvi zavjerenik je imao veliki cilj. On se želio izjednačiti sa svemišnjem. I što je htio? Pridobiti anđele za taj svoj cilj. Nažalost, uspio je. Jednu trećinu je uspio predobiti. Tko je bio njegov sljedeći cilj? Protiv koga je skovao tajnu zavjeru? Iz knjige Patrijarsi proroci. Kad Sotoni više nije bilo dopušteno poticati pobunu na nebu, njegova je mržnja prema Bogu našla novi izraz u smišljanju propasti ljudskog roda. Pokrenut zavišću, on ih je odlučio poticati na neposlušnost i na njih navući krivnju i kaznu grijeha. On je njihovu ljubav želio pretvoriti u nepovjerenje, a pjesme hvale u poniženje pred njihovim nebeskim tvorcem. Vidimo kako je zavist i ljubomora, zloba, glavni pokretač velikog zavjerenika Lucifera i kako je to uvijek i dan danas glavni pokretač zavjera koje Sotona poduzima na ovoj zemlji. Želimo se sad susreti i razmotriti neke od zadnjih zavjera najvećeg zavjerenika. Mi živimo u svijetu za koje Sotona kaže da je to njemu predano i da je on kralj ovoga svijeta. I zato su i tajne zavjere naša realnost. Mi živimo u takvom svijetu gdje se zavjere stvaraju. I Sotona i dalje smišlja i stvara nove zavjere, pa i protiv Božijeg naroda, sa željom da prevari Božji narod, kao što je prevario Adama i Evu. Jedna od njegovih zadnjih zavjera je zavjera protiv svjedočanstva, duha proroštva. Čitam iz odobranih poruka. Sotona stalno uvodi krvotvorine kako bi odvukao ljude od istine. Sotonina posljednja obmana bit će pokušaj poništavanja učinka svjedočanstva Božijeg duha. Kad nema viđenja, narod propada. Sotona će raditi domišljato, na različite načine i preko raznih sredstava, kako bi poljuljao povjerenje ostatka Božijeg naroda u istinsko svjedočanstvo. Protiv svjedočanstva će se rasplamsati mržnja sotonskog porijekla. Sotona će raditi na tome da pokoleba vjeru crkava u njih iz sljedećeg razloga. Sotona ne može imati tako čist put za uvođenje svojih zabluda i vezivanje duša u svoje obmane ako paze na upozorenja, ukore i savjete Božijeg duha. Ova zavjera je dugo godina na djelu i nažalost postiže rezultate. Ima možda i desetak web stranica koje se tako bjesomučno trude da nađu mane i primjedbe
na djelo i na spise duha proroštva Ellen White. Još jedna od zadnjih zavjera, velikog zavjerenika, pripremljena je za one koji čekaju drugi Kristov dolazak. Čitam u Evanđelju po Marku. Jer ustaće lažni Kristi i lažni proroci i činit će znamenja i čudesa da bi, bude li moguće, zaveli i izabrane. Koji je to cilj velikog zavjerenika ovdje Isus prorekao? Da će se Sotona truditi čineći čuda i znakove s kojim ciljem? Da bi, ako je moguće, prevarili one koji čekaju drugi Kristov dolazak. Oni koji su izabrani. Evo komentar duha proroštva na ove stihove. Knjiga Maranata. Božja riječ objavljuje da će Sotona činiti čuda. On će činiti da se ljudi razbole, a onda će iznenada ukloniti od njih svoju đavolsku silu. Tada će oni biti proglašeni zdravima. Ova tobožnja iscjeljenja stavit će adventiste sedmog dana na kušnju. Oni koji čekaju drugi Kristov dolazak ne moraju biti zavedeni ili uhvaćeni u tim sotonskim zavjerama. Koja je njihova zaštita? U istoj knjizi Maranata čitam. Samo će oni koji su marljivo proučavali Sveto pismo i prihvatili ljubav prema istini biti zaštićeni od moćne prijevare koja će osvojiti svijet. Uz pomoć svjedočanstava Svetog pisma otkriće prerušenog varalicu. Je li Božji narod danas tako utvrđen u njegove riječi da neće popustiti pred dokazima što ih pružaju njihova osjetila? Hoće li se u takvoj krizi uhvatiti Biblije i samo Biblije? Braćo i sestre, Sotona, veliki zavjerenik, se stalno trudi i smišlja nove zavjere za ovaj cijeli svijet, a posebno za Božji narod, za one koji čekaju drugi Kristov dolazak. I apostol Pavao nas upozorava da dobro pazimo da ne bi taj veliki zavjerenik i nas prevario kroz svoje zavjere. Čitam u 2. Korinčanima poslanici. Da nas ne nadmudri Sotona, jer nisu nam nepoznate njegove nakane. Koje su Sotonine nakane? Što on želi da ostvari? Evo jedna od nekoliko njegovih nakana. Biblijski komentar. Pali ljudi su se kroz otpadništvo našli u istoj zavjeri s palim anđelima i udruženim snagama se bore protiv dobra. Sotona preko svojih zlih anđela vješto planira stvoriti prijateljstvo i savezništvo s takozvanim pobožnim ljudima i na taj način snažno, ali potajno djelovati i u Božjoj zajednici. On zna da će, ako zavede ljude, kao što je zaveo anđele, da se pod vidom slugu Božih udruže u pobuni, imati u njima najuspješnije suradnike u svojim poduhvatima protiv neba. Pod plaštem pobožnosti on može inspirirati svojim sudačkim duhom da slugama Božim pripisuju zlo i lukavstvo. Oni su njegovi uvježbani agenti. Njihov je zadatak da stvaraju razmirice i trajno neprijateljstvo, da podižu optužbe koje dovode do razdora i ogorčenosti među braćom, da svoj jezik stavljaju u aktivnu službu Sotoni, sijući sjeme nesloge, budno vrebajući zlo i govoreći samo o onome što će stvoriti razdor. Vidite, kakva je zavjera i na koji način postavljena da zavede koga? I članove crkve. Zavesti članove zajednice da pod plaštem pobožnosti i revnosti unose razdor među članove. On ne želi da nas izvede iz crkve, da mi napustimo istinu. Ne, nego da samo ponekad, nekad, mi postanemo njegovi agenti. Da se ujedinimo s njime u poduhvatima protiv neba.
Na koji način Sotona realizira svoje zavjere? Šireći duh nezadovoljstva kojim je i započeo svoju prvu zavjeru na nebu. I mi već opći duh nezadovoljstva osjetimo u ovom svijetu. Nezadovoljni su siromašni, nezadovoljni su mali, ali su nezadovoljni oni veliki. I oni bogati za koje mislimo da eto, uživaju u životu i da njima ništa ne fali. Ako pratite ili čitate komentare na društvenim mrežama, onda vidite koliko ogorčenosti, koliko nezadovoljstva ljudi imaju po svakoj temi koja se tamo postavi. Uvijek imate one koji istresaju nekakvu žuč iz svoje duše i nekakvo nezadovoljstvo, nekakvu zlobu kojima su u stvari ljudi jako opterećeni. Taj duh nezadovoljstva Sotona želi unijeti i u crkvu. Evo što kažu u biblijskim komentarima. Sve koji se odaju gunđanju i zamjeranju zbog nečega što je u dijelu rečeno ili učinjeno, kako njima ne odgovara, ili čemu po njihovom mišljenju nije poklonjena zaslužena pažnja i razmatranje, najusrednije molim da imaju na umu da je to što oni čine upravo ono što je Sotona započeo u nebu. Oni idu njegovim tragom, sijući sjeme nevjerovanja, nesloge i neodanosti. Jer nitko ne može gajiti osjećanja nezadovoljstva, a da to ne pokaže. Time oni navode i druge na gunđanje i zamjeranje. Tako se pothranjuje i raste korijen gorčine kojim će se opoganiti mnogi. Svijet u kojem mi živimo je već podijeljen rasama, nacijama, društvenim klasama, dijele se po religiji, odnosno po onom što vjeruju, i Sotona želi unijeti nove podjele. Sotona želi unijeti nove podjele i ova pandemija je pokazala kako u nekom kratkom roku se nove podjele mogu postaviti. Da nešto što je možda bilo marginalno pitanje odjednom postaje tema o kojoj se dijeli narod možda, i ne samo narod, nego čak dolazi do obitelji, pa dolazi čak do podjela i zbog toga i u crkvi. Te nove podjele će biti sigurno kušnja za jedinstvo i kršćanske odnose Božjeg naroda. Mi možemo u budućnosti očekivati nove, još opasnije i specijalnije zavjere koje će Sotona postaviti na takav način da bi unio razdor i podjele i u Božji narod i u Božju crkvu. Evo što je Isus prorekao i time najavio tragične rezultate zavjera koje će Sotona u posljednje vrijeme smisliti. Čitam u Evanđelju po Mateju. A brat će brata predavati na smrt i otac dijete i ustat će djeca na roditelje i ubijati ih. Mi mislimo ovo se nama neće desiti. To će se desiti nekim drugima koji nisu pobožni. Ali evo što kaže komentar Duha proroštva na ovaj biblijski stih. Odabrane poruke. Ruka svakog čovjeka bit će protiv svojih bližnjih. Brat će ustati protiv brata, sestra protiv sestre, roditelji protiv djece, a djeca protiv roditelja. Svi će biti u konfuziji. Rodbina će izdati jedni druge. Bit će tajne zavjere za uništenje života. Braćo i sestre, hoćemo li prepoznati nakane koje najveći zavjerenik Sotona smišlja za posljednje vrijeme? Hoćemo li prepoznati koji su ciljevi iza onoga što on govori? Važno pitanje za nas je trebamo li se jako plašiti tih sotonskih nakana? Trebamo li se bojati njegovih zavjera? Čitam u Rimljanima poslanici. Ako je Bog s nama, tko će protiv nas? Braćo i sestre, ne trebamo se bojati ono što Sotona smišlja. Ako je Bog s nama, odnosno ako smo mi uz Boga i s Bogom. Zato mislim da je jako važno da mi svakodnevno njegujemo molitvu, pobožnost, promišljanje i da budemo uvijek pod utjecajem tog Božjeg duha i onda se nećemo sigurno bojati ni plašiti sotonskih zavjera.
Evo što kaže starozavjetni prorok Izaija. Ne nazivajte urotom sve ono što ovaj narod urotom naziva. I ne bojte se čega se on boji i ne strahujte. Gospoda nad vojskama, njega posvećujte i on neka bude bojazan vaša i on neka bude vaš strah. Braćo i sestre, neka nam Bog pomogne da prepoznamo zavjere koje je najveći zavjerenik Sotona postavlja za Božji narod i u koje nas on želi uvući. Zato neka naš svakodnevni fokus i naša briga bude da hodamo svakoga dana blizu Boga. Da u našem hodu s Bogom, kroz molitvu i kroz uticaj njegovog duha, razumijemo i vidimo što je za nas najvažnije. Molimo se svakodnevno kako bi Kristova molitva za jedinstvo njegovih sljedbenika bila ispunjena i na nama. Čitam iz Evanđelja po Ivanu. Da svi budu jedno, kao što si ti, Oče, u meni i ja u tebi, neka i oni u nama budu jedno, kako bi svijet uzvjerovao da si me ti poslao. Braćo i sestre, neka ovo bude naše iskustvo. Neka se Kristova molitva za jedinstvo njegovih sljedbenika ispuni na nama. Da mi budemo povezani s njim i da budemo međusobno povezani, ne bojeći se zavjera koje nam Sotona postavlja. Jer ako je Bog s nama, tko će na nas? Amen.